Delegacija općine Novigrad Sarajevo i općinskog vijeća predvođena načelnikom Semirom Efendićem i predsjedavajućim općinskog vijeća Mirzom Salimbegovićem boravila je u višednevnoj posjeti gradu Izmiru. Organizovana je posjeta jednoj od najvećih općina u tom gradu, općini Karšijaka, gdje je nakon prijema u uredu načelnika te općine Džemila Tugaja upriličeno svečano potpisivanje sporazuma o bratimljenju. Svečanost su svojim prisustvom uveličali saradnici načelnika Tugaja, vijećnici općinskog vijeća općine Karšijaka i druge gosti. Dobrodošlicu gostima poželio je Mehmet Atila Bajsak, zamjenik predsjednika općinskog vijeća Karšijaka i član gradskog vijeća grada Izmira. Sayın Başkan, Karşıyaka ve Novigrad. U razgovoru sa načelnikom općine Novi Grad Semirom Efendićem došli smo do zaključka da imamo dosta zajedničkih tačaka između ove dvije općine, stoga nam je drago što ćemo moći da realizujemo mnoge projekte u različitim poljima i da razmijenimo svoje znanje i iskustva. Mi smo zajedno sa načelnikom općine Karšijaka Džemilom Tugajom u novembru prošle godine posjetili općinu Novi Grad Sarajevo i ovom prilikom zahvaljujemo se na gostoprimstvu. Želim napomenuti da mi je velika čast i zadovoljstvo što smo i mi bili u prilici da vas ugostim. Načelnik Semir Efendić ovom prilikom zahvalio se domaćinima, saradnicima načelnika Džemila Tugaja, vijećnicima općinskog vijeća općine Karšijaka i ostalima koji su prisustvovali svečanosti. Kazao je da je Novigrad Sarajevo jedna od četiri općine u Sarajevu, glavnom gradu Bosne i Hercegovine, koja ima oko 130.000 stanovnika i mnogo ulaže u razvoj infrastrukture, saobraćaja, obrazovanja, sporta, kulture i sl. Radi se o jednom velikom, prije svega gradu Izmiru koji ima blizu 5 miliona stanovnika. Ono što je interesantno da više od polovine stanovnika ovog grada potiče sa Balkana, između ostalog iz Bosne i Hercegovine. Važno je ovdje napomenuti da je grad Izmir pružio utočište velikom broju izbjeglica iz Bosne i Hercegovine u vrijeme agresije na našu zemlju. Zatim veliki broj ljudi je došao na liječenje ranjenika. Akcije su trajale tokom cijelog rata. Jedan od gradonačelnika koji je također porijeklom Bošnjak, koji je bio gradonačelnik Izmira od 1994. gospodin Ahmed Kemal Bajsak, je naročito uspostavio tu saradnju Bosne i Hercegovine i ovog grada koja traje evo već više decenija i mi smo potpisivanjem sporazuma na neki način otvorili mogućnost da ona bude konkretnija u oblastima privrede, obrazovanja, sporta i turizma, svih drugih djelatnosti u kojima to može da bude interesantno za Bosnu i Hercegovinu. Vjerujem da ćemo mi kao općina sa bratskom općinom Karšijaka koja ima oko 350.000 stanovnika u budućem periodu realizirati neke konkretne projekte. Mislim da je jedna jako korisna posjeta koju smo imali sa dosta korisnih razmijenjenih informacija, iskustava i nadamo se ta razmijenjena iskustva i u budućnosti da će sigurno na neki način olakšati i pomoći našim građanima u realizaciji nekih od ključnih problema. Svakako prepisat ćemo na neki način neke njihove dobre ideje, oni su spremni da nam ponude i svoje projekte i mislim da će i u tom pravcu biti jako dobra saradnja. Ono što mi je iznenadilo od grada Izmira da je jako veliki broj porijeklom sa Balkana i Bosne i Hercegovine, tako da se ovdje osjećamo kao da smo u našoj domovini. Ljudi su jako topli, pristupačni, sa dobrodošlicom i svakako za preporučiti onim koji budu imali priliku da posjete ovo mjesto i da ovdje zajedno s ovim našim ljudima razmijene neka iskustva.
Tokom boravka u gradu Izmiru upriličan je obilazak brojnih kulturno-historijskih znamenitosti grada u kojem živi oko 5 miliona stanovnika, a za delegaciju općine Novigrad Sarajevo upriličan je prijem u uredu zamjenika gradonačelnika Izmira i u općini Buđa, te obilazak spomen obilježja Srebrenica koje se nalazi u toj općini, a gdje je odata počast Srebreničanima ubijenim tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Mogu reći da sam zaista i ja i svi drugi u delegaciji bili impresionirani tim spomenikom, njegovom veličinom, grandioznošću. To je mjesto na kojem je tokom cijelog perioda godine istaknuta zastava Bosne i Hercegovine u zastavu Turske, koja je na taj način odala počast ili priznanje žrtvama genocida u Srebrenici. I jučer je bila sjednica gradskog vijeća grada Izmira na kojoj je donesena odluka da gradonačelnik sa svim vijećnicima grada Izmira 11. jula dođe u Srebrenicu kako bi odao počast žrtvama genocida u Srebrenici. Puno je razloga i mogućnosti za saradnju kada je u pitanju Novi grad, evo konkretno općina Karšijaka, ali i cijeli grad Izmir. Ono što smo upoznati je da je u pripremi potpisivanje sporazuma o bratimljenju između grada Sarajeva i grada Izmira. Ono što sve građane naravno interesuje, ovaj razlog ovog bratimljenja, jeste jer grad Izmir ima 4,5 miliona stanovnika, od toga oko 2 miliona stanovnika su porijeklom sa naših prostora, što nam daje jednu novu perspektivu razvoju i jačanju odnosa sa gradom Izmirom i općenito sa općinom Karšijaka. Ono što je jako bitno za nas jeste da grad Izmir ima 8 industrijskih zona gdje vidimo jako veliki potencijal u razvoju naše industrijske zone u općini Novi grad, ali i u gradu Sarajevu. Pored toga, grad Izmir ima jako veliku infrastrukturu kada je u pitanju turizam. Okolna turistička naselja poput Češmeja i Kušadasija su vrlo blizu, a nažalost nemamo uspostavljenu avioliniju. To je bila također jedna od tema naših dogovora i sastanaka koje smo imali i u uredu gradonačelnika Izmira, ali i kod načelnika općine Karšijaka. Tako da tu vidimo jednu jako veliku perspektivu. Ono što je jako bitno, istakao bih da smo bili u općini Buča, koja ima veliki broj stanovnika, preko 800.000 stanovnika čini, odnosno živi u općini, i veliki broj stanovnika je sa područja Bosne i Hercegovine. Biz de Buca Belediyesi olarak elimizden ne gerekiyorsa. Želim navesti to da smo mi uvijek za suradnju između ove dvije države i između naše opštine sa ostalim opštinama iz Bosne i Hercegovine. Želim navesti to da mi uvijek podržavamo svaki projekat koji je vezan za Bosnu i Hercegovinu i općenito za Balkan. Mi smo uvijek tu da vodimo naše bratske i prijateljske odnose. Her zaman hazır olduğumuzu belirtmek isterim. Son derece önemli bir girişim olduğu. Bu hem Novigrad Karşıyaka
Ova posjeta općine Novigrad Sarajevo i njene delegacije vrlo je važna za dalju saradnju između naša dva grada, koji su svakako bratski gradovi, ali ćemo tu saradnju proširiti na raznim poljima u obostranom interesu. Kao što vidite, ja na reveru nosim značku općine Novigrad Sarajevo. Na neki način sam počasni član općinskog vijeća Novigrad Sarajevo. Ovakvi susreti i saradnja su važni jer se mogu prenijeti i na više nivoe, tako da vlade Republike Turske i Bosne i Hercegovine mogu nastaviti saradnju, ali osnovu činimo mi na lokalnom nivou. Prije svega mi imamo odgovornost i obavezu da nastavimo putem Ahmeta Kemala Bajsaka i da naš narod usmjerimo ka produbljivanju odnosa kako u turizmu, tako i u industriji, te da to maksimalno iskoristimo. Neka dugo godina živi saradnja Bosne i Hercegovine i Republike Turske, saradnja Kršijaka i Novog grada Sarajevo, saradnja Sarajeva i grada Izmira. Ja što sam Novi grad, ja što sam Saraj Bosna, Izmir, Karşıyaka.